Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, hrvatski domoljubi, hrvatski branitelji, hrvatski ratnici, lijep vam pozdrav, poštovanje, po 61. put smo na prvoj crti obrane domovine Hrvatske. Baš kao što smo najavili u našoj prethodnom izdanju, večeras ćemo se baviti temom bitke za Maljkovo, ta dva krvava dana koja su se dogodila 16. i 17. rujna 1991. godine. S nama su živi sudionici bitke gospodin Željko Mustapić Jogun iz policije Imotski. Jogun, je poštovanje. Dobroveče, hvala što si došao iz Imotskog, evo ovdje u naš Split. Hvala vama, pozdrav svim hrvatskim braniteljama gdje bili i zahvaljujemo se televiziji Jadran što nas pozvali i što nam daju da možemo iskazati tu nešto. Hvala vama, gospodine Vrbatoviću, što poštujete hrvatske branitelje, obilazite naša ratišta i prenosite to videom i snimkama. Puno hvala na to. Hvala lijepo. Uzvraćam na zahvalama i nečestitkama. I naš Splićan iz specijalne policije, BAT Split, Petar Krce. Petar, lijepo za poštovanje. Hvala što si s nama večeras. Hvala, hvala i vama što su nas ugostili, hvala TV Jadranu i hvala vam, gospodine Vrbatoviću, i nadam se, i da kako i pozdrav svim braniteljima, i nadam se da ćemo i dalje nastaviti ovakvu suradnju. Dobro, u to ne treba ne sumnjati. Ja sad odmah na početku predlažem da pogledamo prilog što smo ga snimili ove godine na obilježavanju 23. obljetnice te krvave bitke za Maljkovo. Pogledajmo prilog svi zajedno. Svečanost je započela svetom misom u župnoj crkvi svih svetih koju je predvodio policijski kapelan i dekan fra Žarko Relota uz domaćina fra Nevena Pavlenušića, župnika u Hrvacama. Za vrijeme misnog slavlja pjevao je hrvatački župni zbor pod ravnanjem časne sestre Vitalije Križan. U svojoj kratkoj i jezgrovitoj, ali kao i uvijek nadahnutoj propovjedi, fra Žarko je posebno istakao važnost ovog dana kada se prisjećamo poginulih policajaca, ali i svih hrvatskih branitelja koji su dali život za domovinu. Samo tebe volim, draga nacio, samo tebi služim, oj Kroacio, stihovima Antuna Gustava Matoša, a u izvedbi fra Nevena Pavlenušića završeno je misno slavlje. Nakon svete mise i izaslanstvo policije, načelnik sektora policije te zapovjednik specijalne policije BAT Split položili su vijenac i zapalili svijeće ispred spomenika podignutom u čast devetoricu hrvatskih vitezova u Hrvacama. Počast su odali i predstavnici naše županije, gradova Sinja i Vrlike, rodbina poginulih policajaca, Imotska policija kao i koordinacija brojnih braniteljskih udruga sa ovog područja. Potom su nazočni odali počast pred spomenikom u Maljkovu te na još dvije lokacije gdje su ginuli za dom sveti naši policajci. Nažalost, ovo je jedan od križnih puteva koji su ispunjeni diljem domovine Republike Hrvatske, ali znamo upravo ti naši križni putovi su dali uskrsnuće, dali su slobodnu i neovisnu domovinu Hrvatsku. Danas sam ovdje u ime Splitsko-dalmatinske županije da zahvalim za njihovu žrtvu, da zahvalim roditeljima, obitelji naših poginulih branitelja i da svi sebe na neki način proispitujemo na koji način u svakom nam životu slavimo njihovu žrtvu. Danas, evo kada su dva desetljeća iza nas, zasigurno uz ovakve hvale vrijedne održavanje obljetnica, spomendana na naše najbolje sinove, itekako je vrijedno i poticajno kroz misa o njihovim žrtvama raditi svoj posao svako na svom području. Molitvu od rješenja predvodili su u Maljkovu kapelan fra Žarko Relota i župnik Ogorja fra Stipe Bešlić. Tih teških i krvavih rujanskih dana te teškog ranjavanja prisjetili su se dvojica živih sudionika bitke kod Maljkova. Sve je počelo 16. na noć, na 17. mi smo dobili zadaću da zaustavimo ovdje neprijatelja koji je krenio iz pravca Knina, pravac Sinj, s namjerom da razbiju Hrvatsku, jel, iz mora, iz kopna ovdje prema Splitu. Naša postrojba je došla tu, pružili smo otpor u to vrijeme onako kako smo najbolje mogli. Poginuli su nas četvorica ljudi. Nas je troje teže i nekoliko pripadnika lakše je ranjeno, nekoliko ljudi je ostalo u okruženju i zarobljeno i bilo je teško. Evo, danas smo ponosni na sve to, imamo državu i svoji smo na svome. Da, bio sam 16. na 17. kada sam ranjen teško, neposrednoj blizini ovdje u ovoj šumi, gdje sam ostao bez desne potkoljenice i Bilo je teško, nezaboravno, i na kraju kad vidim sve rezimirano, drago mi je što imam svoju domovinu i nije mi žao što sam ostao invalid.
Prošle su 23 godine, a naši policajci dokazu da neće zaboraviti na žrtve najvećih hrvatskih sinova koji su dali živote za jedinu nam domovinu Hrvatsku. Laka im bila sveta hrvatska gruda. Evo gospodo, vidjeli smo ovaj prilog, nekako suza u očima. Nekako, gospodine Mustapić, meni je najdebljivije, najtužnije vidjeti te majke, te supruge, djecu poginulih hrvatskih vitezova. Pitali su me kad će biti emisija, obećao sam im. Zaista nije lako suočiti se sa tim roditeljima koji su dali svoje najmilije, svoje čedo za našu jedinu domovinu Hrvatsku. Evo, bar nam je ostalo na taj način da se sjetimo vaših suboraca, naših vitezova koji su položili živote na oltar jedine domovine Hrvatske. Evo, pogledajmo, vidjeli smo kratak prilog, evo, vaš komentar. Pa ja mislim da je tizin majkama i očevima, sinovima najteže, braći poginulih, evo naši koji, dvojice kolega Ivice Grubača i Bogoslav Lukić koji su dali živote na prvoj crti i bojišnice i zahvaljujući njima koji su hrabro ostali na isturenim položajima braniti i naše živote koji su spašeni, dosta naših života, tu mi se zahvaljujemo. A šta reći njihovim roditeljima i obiteljima, njima je najteže. Petre, evo, sjetili smo se tog dana, vi ste nažalost teško nastradali, o tom ćemo malo kasnije. Evo, po prvi put da smo svi zajedno obišli sva grobišta nakon te svetog misnog stavlja, jasno koje je nadahnuto vodio naš policijski kapelan Fra Žarko Relota i domaćin Pavlinušić, i jedan i drugi imaju tu posebnu domoljubnu hrvatsku crtu u sebi, na tome im jasno ime svih naših branitelja zahvaljujemo, pa smo potom bili na onom zajedničkom polaganju vijenaca za sve poginulo u Domovinskom ratu na izlazu iz Hrvaca, pa smo otišli na ono mjesto gdje je podignut vaš velebni spomenik Batu Split, pa smo bili na obilježju gdje su poginuli i, kao što je rekao Jogun, dva imotska sina. Zaista tužno, dostojanstveno, ali budimo konkretni i jasni, recimo, ipak ponosno. Da, da, ipak meni je jako drago što se ipak to ne zaboravlja, da se svake godine obilježava na dan našeg stradanja. I što, kako vrijeme prolazi, tako sjećanja ostaju i dalje, bez obzira što se nalazimo u teškoj situaciji, ipak nađemo vremena i malo sredstava da kupimo svijeću i vijenac, zapalimo svijeću i poklonimo se našim hrabrim braniteljima. Evo sad, ajmo odmah na posao. Kratko, gospodin Mustapić, u par rečenica, evo, vaš ratni put. Najkraće, najkoncizniji. Pa, moj ratni put, 6.10. krećemo u Valobodom kao sin, jedinac, koji sam ima sve egzistenciju, riješeno sam sve, otac u Njemačkoj, sestra u Njemačkoj, druga sestra u Americi, znači mogao sam birati, ali odazvao sam se domovinu, nešto je bilo jače u meni, za Hrvatsku. Išli smo u Valbadon, iz Valbadona idemo za Zagreb. U Zagrebu pri najavi državnog udara čuvamo visoke državnike, čuvamo kasarne, čuvamo objekte od značaja, pa i našu, što se kaže, Hrvatsku radio, televiziju koju smo tada čuvali. Nakon toga se vraćamo, jedna postrojba ostaje koja je Sudenika i Plitvica, gdje su bili na Plitvicu, jedna postrojba stacionirana na Ljubovu. A mi se vraćamo jedna postrojba u Imotski. Nakon toga dolazimo na prvu crtu bojišnice u Maljkovo, gdje smo baš na prvoj liniji mi Imoćani, nas 40, držali prve crte obrane od četnika Ratka Mladića i njegovih suradnika. Da, dalje. I tu smo, kasnije nastavljamo sve operacije i sve Oluju, gdje smo god bili pozvani, odazvali smo se bez ikakvih problema. Praktično bili ste u cijeli Domovinski rat aktivni, kako vi volite kazati, i ja na prvoj crti. Na prvoj crti cijeli Domovinski rat. Većina, ja i moji kolega smo bili i nikad nismo rekli ne. Da. I nikad. I ja i danas, da se ponovi, isto bili na prvoj. Opet idemo svi zajedno na prvu crtu. Opet svi na prvu crtu. Petre, par rečenica od vas. Evo, moj ratni put, odnosno moje stradavanje je, kako se ja, najprije sam bio kao temeljnoj policiji u Sinju, odatle sam otišao opet dobrovoljno u specijalnu policiju da bi
17.9. je li, odnosno 25.8. nakon pada Vrlike, tada je bio moj prvi vatreni okršaj sa četnicima. Nakon pada Vrlike smo se povukli na crtu razgraničenja u Maljkovo. Tu smo utvrdili položaje. To je u biti bilo zatrče pred buru. Da bi 16. na 17.9. 1991. Moj treći vod išli na ispomoć u Maljkovo, jer smo bili stacionirani u Vili Dalmacija u Splitu. Išli smo na ispomoć u Maljkovo, gdje smo imali zadatak uništiti neprijateljske tenkove. O tim ćemo detaljima tijekom emisije, samo kratko na brzinu, još vaša događanja tijekom Domovinskog rata, nakon tog ranjavanja. Nakon mog ranjavanja išao sam na, jeli, na rehabilitaciju Toplice, dugotrajno bolovanje i međutim, pošto sam teško ranjen, amputira me desna potkoljenica i 6-7 još prostrela da ne nabrajam, došli su dokle do zaključka da mi je preostala sposobnost jako mala i da mi je najbolje da idem u mirovinu. Tada sam otišao u mirovinu i poslije toga je se osnovala udruga BAT, specijalne policije, i tu sam kao aktivni član. Da, o tom ćemo na kraju. Da. E sad idemo od početka. Naime, poslije prvih demokratskih izbora 90. na kojima je pobjedu ostvario HDZ pod vodstvom našeg prvog hrvatskog predsjednika, našoj novo tek stvorenoj državi jasno prijeti opasnost od rata, znamo i sami od koga i zbog čega, a jedino što je u tom trenutku naš prvi hrvatski predsjednik imao na raspolaganju, to su bile pripadnici policije na početku našeg MUP-a. Gospodine Mustapić, evo, vi ste već dijelom već odgovorili na svoje pitanje, imali ste, ajmo reći o tako, lagodan život, dvije sestre, roditelji u Njemačkoj, mogli ste birati gdje ćete, što ćete, no vas nekako hrvatsko junačko srce tjera na ovaj teži put, želite se staviti na raspolaganje obrani naše jedine domovine Hrvatske. Evo, što vas je tad kao mlada čovjeka, sjetimo se tih dana, motiviralo? Što je to bilo jače od vas? Pa jače od mene je bila Hrvatska država. I da, Hrvatska država, samo Hrvatska država. Moj, ja sam, otac je bio cijelo vrijeme u Njemačku. Znači, otko sam bio mali, on je ošao u Njemačku, radio u Njemačku i cijelo vrijeme, tako da sam se odgojen bez oca. I ja sam računao, išao sam da moje dite danas sutra neće trebati ići u Njemačku i u druge zemlje, da će ostati u našoj državi i da možemo kazati da smo mi tu Hrvati i da se možemo reći Hrvatska i Hrvatska i samo Hrvatska. Poslije obuke u Valbadonu i kod Pule otišli ste u Zagreb na zaštitu državnih institucija. Evo, rekli ste da ste vi i čuvali našu dalekovidnicu. Koje su još zadaće imali u našem glavnom gradu? Zadaća je bila spriječiti neprijatelja da izađe iz vojarnije. Znači, čuvati sve vitalne objekte. Bila je sve vitalne objekte od značaja za Republiku Hrvatsku, čuvanje tih objekata i visokih državnih službenika. Znači, bili smo spriječavanje vojarne u slučaju izlaska, znači spriječavanje vojarne, gdje smo, moja grupa direktno bila ispred vojarne Borongaj. Jer smo znali njihove koncentracije kakve su i u Borongaju i u Dugom Selu, gdje su i Sesvetama bili parkirani, znači smješteni njihovi tenkovi, gdje su nam čak 19.1. dali uzbunu da su krenuli prema Zagrebu sa tenkovima. Da, oni imaju tenkove. Što ste vi tad imali od naoružanja? Pa, mi smo od naoružanja imali tada jedan pištol, smo imali smo automatsku pušku i koji tromblon, to nam je bilo sve i to smo dobili gori. Čak u ponoći nam je automatsko oružje bilo podijeljeno. Nismo, tako rekuć, goloruki. Da, rekli ste mi prije emisije, gospodine Vrbatoviću, kad smo vidjeli kakva je to mašinerija, kakva je to sila i moć izlazila u tom trenutku kada je vojarna predavala se našim vlastima sa Boronga, onda ste se sami zapitali, pa Bože moj, što ja mogu tad napraviti takoj sili? U to vrijeme sam rekao, jer bilo je strašno hladno. Kako je to bilo hladno, to je to bilo neopisivo. Mi smo bili vani svi neizdrživo. I rekli smo, krenite više, šta čekate da se obračunamo s njima? Dok se nismo smrzli. Dok se nismo smrzli, daj, krenite. Ali kad smo došli kući i kad smo se kasana ta predala, kad smo vidjeli, tek tada nam je malo bilo i strašno. Lakše, toplije. To je bilo stvarno
Da, a evo poslije tog krvavog najavili smo Uskrsa, dio specijalnih Petre policajaca odlazi u svoje matične postaje, vraćaju se tamo dakle su ponikli rođeni, dio odlazi u specijalne postrojbe policije ili gardijske brigade. Vi ste otišli evo u Dabar, Maljkovo na prvu crtu razdvajanje sa neprijateljem. Evo, jeste li Petre dolaskom u Maljkovo mogli uopće naslutiti o kakvoj situaciji kritičnoj i kriznoj se radi? Znamo da su tad neprijatelji probili taj dio crte koju ste vi krvavo branili i obranili vrata, prolaz do Splita, bili bi slobodni. Da, prilikom dolaska na Maljkovo, znači, kako sam rekao već sa 16. 17. noći, mi smo imali lako naoružanje, znači pištolj, puška, eventualno 2-3 zolje, par osa, to su sve te malo teže naoružanje, ali spram neprijatelja koji ima cijelu oklopnu diviziju, to je bilo ništa. Ali ono domoljublje, ona euforija, ono je, to je nas nosilo, naprosto mi bi išli golim ruka na njih. Tako da ovi, mi jesmo bili svjesni i nismo bili svjesni šta nas čeka s druge strane, ali što opet ponavljam, srce je jače od svega, ono, tako da da smo išli, kako bi rekli, ko grlom u jagode, ali smo išli domoljubno i jednostavno to, išli smo izvršiti taj zadatak. Međutim, prilikom dolaska blizu njihovih položaja, oni su nas otkrili. Kad su oni upalili tenkove, počeli tući po nama. Mi smo se povukli do prvi rovo. Koji je to bio lokalitet? Evo, mi imamo kadrove u televiziji, ove godine snimljeni na obilježavanju 23. obljetnice. Gdje je bio smješten stožer tad u tom trenutku obrane Maljkova, a gdje ste vi u tom trenutku imali zadaću doći i s koje strane? Dakle, stožer je bio smješten u neposrednoj blizini brane Peruća. Mi smo tu bili stacionirani. Odatle smo išli pješke prema Maljkovu. Znači, sa lijeve strane sela Maljkovo ispod podnožja Svilaje. To je točno gdje je tabla Maljkovo, nedaleko od vašeg spomenika. Da, to je točno neposredno blizini našeg spomenika, naših poginulih branitelja, gdje je tabla Maljkovo, znači sa lijeve strane ulaskom u Maljkovo. Gledamo s lijeve strane u pravcu od Splita prema Vrlici pa prema planini Svilaje. Tako je, da. Prema planini Svilaje, neposredno na rubu šume. Tu su naše bile rovovi i mi smo se tu povukli kad nas je neprijatelj tu noć otkrija. I kad smo došli tu, nismo se više mogli micati jer su nas toliko tukli granatama iz razno raznih oruđa, iz minobacača, tenkova, haubica. To je noć sa 16. na 17. Tako je, sa 16. na 17. Rujna 91. Naprosto da smo ih htjeli povući prema Sinju, nisu mogli, jer toliko je kiša granata padala po nami. Mi smo samo molili Boga da ostanemo živi. Jer oka nismo sklopili cijelu noć i bilo je negdje zatiše, pri zoru malo je se smirilo. Međutim, kad je se svanulo, kad je sunce granulo, toliko su nas sastavili sa tim haubicama, minobacačima, jer tenkovi su nas tukli toliko noći, i nisu nam mogli ništa, zato što smo bili u rovovima. To su rovi nekako iza ene grude stina. To su mještani znaju koji su tu. I tu smo mi stacionirani bili. Nas je bilo tu 7-8. A taj treći vod, tu noć smo mi razbili. Jer jednostavno nismo se mogli više naći komunikaciju. Jer toliko su nas... U koliko otprilike po vašim saznanjima je tu moglo biti udaljenost između najistorenijih vaših, naših položaja naspram neprijatelja? O kojoj udaljenosti se radi? 100 metara, 200 metara, 500? Ne znam, je li bilo nekih 300 metara. 300 metara, tako. Evo, Jogone, zaustavimo se na ovom trenutku. U tom trenutku 16. gdje se vi nalazite sa vašom posebom, sa vašim suborcima, prijateljima iz Imotskog? Naša postrojba je bila istureni položaj. Znači, na prvoj crti bojišnice. Imoćani su, ko običaj, uvijek držali prve crte bojišnice i oni su bili u samom gdje most u Maljkovu, kad se iđe od Maljkova prema Vrlici, most. Trebao se most dignuti u zrak da se spriječi prolazak tenkova. Znači, mi smo bili, tu ima jedan dolac, naša dva isturena položaja gdje su bili Pokunji, Grubači i Luki su bili istureni da bi oni
dolazak javili svim postrojbama. Znači, oni su bili postupnica svega. Da. I tu oni kad su napali, znači, oni su nam držali i leđa i sve, ali puno nadmoćni neprijatelji. Nije se moglo od to obraniti. I Bože, Bog nas je spasio i sve, da je prošlo sa malo žrtava. Da. Petre, vraćamo se vama. Evo ga, već rek se dolazi zora, svi će napad neprijatelja još žešći i žešći. Da, još žešći i još intenzivniji. Kako su nas počeli tući dalje sa minobacačima i haubicama, tolika kiša granata je padala da se mi, što sam rekao malo prije, molija Boga, samo da ostanemo živi. Međutim, prilikom jedne ispaljene granate koja je pala točno kod moje nogu, od te granate ja sam, na mjestu mi je amputirana desna potkoljenica i ostali 6-7 prosječnih rana, a tu je mojih par prijatelja isto lakše ranjeno. Nažalost, jedan moj prijatelj, kolega Kažimir je na mjestu smrtno stradao. Kažimir Abramović. Kažimir Abramović, da. I od tada je, da kažem tako, nastala među nama, kao vamo reći, i strah jedan i panika, i kako ćemo se izvući, ko će mene izvući. I jednom trenutku su bija čak i ostavljanje sam mislio, jer su mislili mi prijatelji da sam na mjestu poginio, jer sam bija cijeli u krvi i tako. Vama je automatski odstranjena desna potkoljenica. Da, automatski mi je odstranjena desna stopalo. Ostavite bez noge? Bez noge na licu mista, tako gori je ostalo u čizmi. To su meni prijatelji moji poslije potvrdili, poslije Oluje, kad je sve to smirilo se. I tek je tada počela moja golgota, jer sam, kako sam rekao, teško ranjen i bili su me ostavili nešto sutili, nego su mislili stvarno da sam mrtav i da nema smisla da me vuku, jer trebao su spasavati svoje živote. To je velika mašinerija, cijela divizija oklopna išla prema nama. To je bilo nemoguće zaustaviti, a mi faktički nemamo, goloruki smo bili faktički. I koliko sam poslije razumio, prijatelji, isto kolege iz temeljne policije Trogira su me pokupili vriću za spavanje i vukli su me preko suho zidova, za nami su padale granate i tako dalje, došli smo do Hrvaca, tu sam pribačen jedan crveni golf, gdje sam stavljen u gepek, noga mi je ova amputirana virila vanka, drugu sam podmota nekako. Još uvijek ste bili pri svijesti? Još sam uvijek bio pri svijesti, sve do dolaska u Sinj. Kad dolaskom u Sinj, tražili smo gdje je ta ratna kirurgija, međutim, niko nam nije znao reći, išli smo prema domu zdravlja. Kad smo došli do tamo, rekli su nam tamo sestre koje su bile dežurne da se vratimo nazad, da je ratna kirurgija u samostanu Gospe od zdravlja, Sinjske Gospe. Međutim, prilikom dolaska do samo dom zdravlja, priko puta se nalaze, svi znamo, kasarna JNA bivša, Kula, koji su snajperi stukli po nabi. I mi smo i tu izvukli jedno živu glavu. I kad smo se vratili u krug samostana Gospe Sinjske, tu su me prebacili iz golfa na nosila i tada sam izgubio svijest i tek sam došao nekih za 20 dana k sebi u KBC u Split. Da, gospodine Mustapiću, evo, u toj bici, nažalost, poginuli su i dva vaša suborca. Kako je bio tad osjećaj izgubiti čovjeka s kim si odrastao, s kim si bio do jučer, zajedno pričao, šalio se koliko se to moglo. Nažalost, eto, poginuli su i dva momka i ove smo im godine odali počast. Mi ćemo im odavati počast i oni su to zaslužili. Poginuli su Ivica Grubač i Bogoslav Lukić, koji je s menom proveo 8 godina u školskim klupama. Znači, moja generacija. I sama zamisla da je on poginio, teško je bilo svima nama. Dosta je bilo naši ranjeni, još su boraca koji su ranjeni, izvukli su se, neki teže, neki lakše, ali sama pomisao izgubiti čovjeka, izgubiti kolegu, izgubiti prijatelja s kim si dojučer sidio u klupi, teško da je bilo, teško. Da, u tom trenutku Krce je pričao o toj velikoj nadmoći, toj pravoj mašineriji. Gotovo teško je bilo zaustaviti i pričuvni položaj kamoli i razmišljati i ići prema naprijed. Bilo je u tom trenutku možda na prvom mjestu sačuvati kakvu takvu Hrvatsku u kakvim takvim okvirima. Jeste li tad, gospodine Mustapiću,
i kada je u primisi pomislili da će Hrvatska izgubiti rat, a znamo što bi se onda dogodilo? Ne, nismo nikad. I da smo mislili to, ne bi ni išli u Hrvatsku. Jer nam, možda sam i zaboravio, napomenuo, u Zagrebu kad smo bili prekanan gospodin Cifrek, ako izgubimo mi ovaj rat, nam nema ni vama, ni nama više u ovoj državi spasa. Jer smo mi bili svi obilježeni. Evo vam, čekala su nas putovnice u Saboru, uzmite civilke, idite vani, kaže, ali tu vam nema spasa. I mi, znači, svi koji smo tu pristupili, bili smo spremni ili život dati ili Hrvatsku državu. Da, ponovio bi se, kažu stručnjaci, analitičari, još krvaviji obračun nego na Blajburgu. Bi sigurno se ponovio. Evo, hvala Bogu, to je spriječeno. Petre, kako je bilo u tom trenutku? Ostavite bez mlad čovjek, bez potkovnice, Hrvatska krvari, recimo to simbolički, metaforički, na svim poljima. Vi ležite nepomično u splitskoj bolnici, a vijesti dolaze o sve većim i većim strahotama. Pa, bilo je teško. Ja sam, što sam rekao, izgubio sam nogu, ostao sam trajni invalid. Međutim, meni je bilo teže slušati one vijesti, napadat. Tada kad sam ležao u bolnici, tada je napadat bio i Split i cijela Hrvatska. Prema tome, teško je to bilo slušati. Ja sam na svoje bolove zaboravio, kako ono, samo sam htio da taj jedan put rat završi, da mi dobijemo te sve bitke i jednostavno da se stavi jedna točka na i da to više zaboravimo. Da, jedno sam mi Petar rekli, sve mogu gospodine Vrba podnijeti, ali ja sam čovjek koji je izgubio nogu za Hrvatsku i sad ste u ovom prilogu rekli i nije mi žao što sam invalid jer imam svoju jedinu domovinu Hrvatsku, ali me smeta pojedinci koji sjede u kafićima i dijele lekcije što i kako trebalo. Da, to me nekako najteže pogađa. Međutim, to je, u jednu ruku smo mi to do njima dozvolili, ali volio bih zato evo i ovoj emisiji da potakne više branitelje da se više družimo, da se više spominje Domovinski rat, da se ne zaboravi, da dolaze istinski branitelji više do izražaja, da se ne zaboravi da kakav je bio taj Domovinski rat, da se vidi ko je bio branitelj, ko je bio napadač, odnosno neprijatelj i tako. Da, gospodine Mustapiću, vi ste na čelu udruge, ako se ne varam, policijskih branitelja iz Imotskog. Sutrašnji datum je posebno bitan. Sutra već ujutro vi, to je možda i pozivnica, prigoda da sad pozovete vaše prijatelje 5.10. Sutra ujutro kreće program. O čemu se radi? Mi, hrvatski branitelji, znači, obilježavamo dan 6. obično 6.10. kad smo krenuli prve hrvatske policijske snage iz Imotskoga. I sutra, pošto je 5. nedjelja, uzeli smo da nedjeljom dosta naših kolega ima zaposleno radi, pa smo 5.10. ujutro obilježavamo godišnjicu i ovim putem pozdravljam sve, čestitam objetnicu mojim kolegama i pozivam ih da dođu sutra na objetnicu. U 9.30 sati je polaganje vijenaca na topani svim hrvatskim braniteljima koji su poginuli na ratištu, a ima i dosta, imaće na 202. Preko 200 na cijelom Hrvatskom. Ja imam podatak 202. A ima 9.30 rekli smo topana, u 10.30. 10.30 sveta misa u crkvi u Imotskom i poslije druženje u Lovačkom domu Šemenovac u Krivodolovu. Inače, udruga je par desetaka sam puta, moram se pohvaliti, bio u Imotskoj krajini. Dosta ljudi, prijatelja, ne samo iz područja Imotske krajine i susjedne Hercegovine, njih svakako ne smijemo zaboraviti i uvijek u emisiji pozivamo naše dične Hercegovce da dođu da i oni nešto reču o Svetom Domovinskom ratu. Imate odličnu suradnju sa svim gotovo udrugama iz cijele naše ovdje županije.
Imamo sa svim udrugama županije, sa svim udrugama na nivou Hrvatske. Dopredsjednik sam udruge hrvatskih branitelja, udruge policijskih branitelja isto Republike Hrvatske. Družimo se, organizirali smo turnir Josipa Jovića na Ražanu za cijelu državu Hrvatsku koji su bili, i vi ste tu bili prisutni, zašto vam zahvaljujem, a pozvali su mediji, bili iz Hrvatske televizije, iz mreže, ostali nisu došli. Bili su a do godine najavljamo još veći skup hrvatskih branitelja u Ražanu da se obilježi taj događaj pogibija Josipa Jovića i to mi nećemo zaboraviti, mi ćemo to održavati. Susjedna Herceg Bosna je bila udruga Bruna Bušića, imamo lipu suradnju i doći na proslavu sada isto iz susjedne Herceg Bosne, tako da se družimo i da i pozdravljam ovim putem sve. Da, Petra, vi ste također rekli da je potrebno okupljanje i priče što više o Domovinskom ratu. Nažalost, malo gotovo nijedan medij ne daje tome pažnju. Ne znam čemu to ne. Tako, kome to odgovara, kojim to strujama odgovara. Evo, bližimo se samom kraju emisije i minutu dvije imamo do samog kraja. Jeste li vi možda zadovoljni trenutno stanjem u Republici Hrvatskoj? Jesu li se hrvatski branitelji borili baš za ovakvu Hrvatsku? Ili imate nekako drugačiji vi pogled? Ne. Ja, da pače, ja sam dosta revoltiran kako se ponašao prema braniteljima. Jer ja razumijem da je ekonomska kriza i sve ostalo, ali ipak branitelji su ti koji bi trebali biti iznad svega. Jer mi smo stvorili državu ovu, pogotovo oni koji su dali svoje živote, i teški invalidi, i branitelji, i svaki branitelj treba mu svak biti zahvalan i treba se što više promovirati o Domovinskom ratu, da se ne zaboravi. Jer ako je iko zaslužan za ovu domovinu Hrvatsku, koju svi kunemo se da je svi volimo, onda su to branitelji. Tako da trenutno situacija što se tiče moga zadovoljstva prema braniteljima je jako, jako loša. I za kraj, po jedno samo kratko pitanje i bolje rečeno osjećaj gospodine Mustapić ovdje u studiju televizije Jadran na prvoj crti. Ta osjećaj je doći tu na televiziju i da reći hrvatskim braniteljima, to je stvarno nam čast i zadovoljstvo. Samo ako se mogu nadovezati na ovo pitanje da mi hrvatski branitelji nismo zadovoljni s ovizini. I kad gledamo, evo sad prije par dana, da četnik Milorad Pupovac obilježava Varvodama, tamo pogibiju nekih četnika koji su možda ubili moje kolege. Pa do čega smo došli da Hrvatska radio televizija, to je važan događaj, prinosi da Milorad Pupovac neće doći u Knin. Važna prva vijest je Milorad, šta on ima raditi u Kninu? Šta on ima raditi? On tu nema šta raditi. No, nekad mu je to bilo interesantno mjesto, odredište, do 90. Nekad mu je to bilo interesantno, možda mu bilo, on mislio da će se to opet, ali neće se dogoditi opet. Šta on ima raditi u Vukovaru? Kada dođe, nema on šta raditi u Vukovaru. Takvi nam ne trebaju. Takvi ne trebaju. I mi se vam zahvaljivamo to što ste nas pozvali još jedan put i stvarno ova TV Jadran. Svaka vam čast. Hvala lijepo, Mustapiću. Za kraj, Petre, vaš osjećaj ovdje? Evo, i također i ja se pridružujem zahvalama TV Jadran i vama osobno, gospodine Vrbatoviću, da ustrajete u ovoj emisiji, da što više se promovira branitelj i Domovinski rat. I ja sam se osjećao jako ugodno u ovoj emisiji i nadam se da ćemo i dalje ovako nastaviti. Od srca vam hvala što ste bili gosti emisije na prvoj crti televizije Jadran. Hvala vam. Hvala vam. Evo, cijene gledatelje, poštovani gledatelji, bilo je to 61. izdanje emisije na prvoj crti obrane jedine domovine Hrvatske. Večeras smo pričali o toj krvavoj bitci 16. na 17. rujna 1991. kada je srpski četnički agresor zaustavljen u selu Maljkovu, 10 km udaljenom od Sinja. Što reći za kraj, hvala vam na svakolikoj potpori koju iz dana u dan ja i moji kolege iz televizije Jadran osjećamo, ostajemo da vam obećamo da ćemo ostati uvijek isti na braniku naše jedine domovine Hrvatske. Želimo vam laku i ugodnu noć. Jasno, na kraju nisam zaboravio. Poseban pozdrav vama, hrvatski branitelji, ma gdje god da ste bili.